Bok, ja sam Bojana Maglajić, radim u velikoj korporativnoj telekomunikacijskoj kompaniji. Završila sam ZŠM i MBA na ZŠM-u. Bivša sam sportašica, bavila sam se jako dugo odbojkom, sada radim u telekomunikacijama. Obožavam modu, moj poslovni privatni stil se ne razlikuje u veliko. Doduše ovisi kako kada, ali uglavnom poslovno dozvoljeno nam je nositi odjeću kako volimo, naravno sa primjesom da mora biti to i poslovno umjerena odjeća, ne smije biti provokativna, s obzirom da radim za velike korporativne korisnike i stalno se susrećem s njima. Volim i sportski, najviše volim biti u trenirci iskreno u zadnje vrijeme, ali što se tiče posla obožavam štikle i taj poslovni look. Idem u teretanu. Sad bih rekla neke čitam knjige kad uhvatim vrijeme, ali uglavnom najviše vremena provodim na poslu i sa društvom.